Ja trebao reći nešto uopće, a da se nisam pripremio. Najdraže mi je bilo da se baš pripremam za ništa, ali ne smijem izgovoriti ništa. Onda ću reći sve što mi padne na pamet. Kad smo već ovdje u ovom okruženju, gledam slike pisaca, vidim nema mene. Nekako bi mi bilo drago, ali dobro. Ali danas sam proglašen čovjekom 10 godina starijim od sebe. Ispalo da sam rođen 41. Ali sam isto tako ispao proglašen čovjekom rođenim s one neke druge strane. Što jeste istina, ja jesam rođen u Srbiji, u Zemunu. Negdje sam u Hrvatskom nekom leksikonu pročitao da sam rođen u Vojvodini, što je također istina, jer Zemun pripada Srijemu, Srijem pripada u Vojvodini. Ali ja sam rođen tamo slučajno, mogao sam biti rođen bilo gdje. Moji roditelji su mama iz Španije i otac je iz Korduna, prema tome ljudi obdašni. To je ispalo malo je poprećeno time da je neko čudo. Čudo kako se ja bavim jezikom. Tako i to ovom stranom koja se zove hrvatski jezik ili tih standardi ili kako god ga nazvali. Pa ja se jezikom bavim i nikakve poteškoće nisam imao. Ja sam po roditeljima i ijekavac. Standard je i ijekavski i ja uživam u svom znanju jezika, da kako da sam ga i produbljivao, to znanje. A sada bih mogao samo reći da sam, da obožavam štokavštinu. I kad pišem, zapravo pišem na nekom uopće štokavskom vlastitom poludijalektu ili možda čak i žargonu. Ali to se već približava onome da govorim ništa. Vidovodno.